21 Enovtyve Časkanje 2 Small talk 2 Odakle ste? Hvor kommer du fra? Iz Bazela Fra Basel Bazel je u Švicarskoj. Basel ligger i Schweiz. Mogu li vam predstaviti gospodina Millera? Ja for On je stranac. Han je On govori više jezika. Han flere Jeste li prvi put ovdje? Er du her for første gang? Ne, bio, bila sam već ovdje prošle godine. Nej, ja var her også siste år. Ali samo jedan tjedan. Men kun i en uge. Kako vam se dopada kod nas? Hvad synes du om stedet? Jako, ljudi su ljubazni. Godt, folk er rare. I krajolik mi se također dopada. Og landskabet synes jeg også godt om. Šta ste po zanimanju? Hvad arbejder du som? Ja sam prevoditelj. Ja je Prevodim knjige. Ja je oversetter Jeste li sami ovdje? Er du her alene? Ne, moja supruga, moj suprug je također ovdje. Nej, min kone, min mand er her også. Su moje dvoje diece. Og det er mine to børn.